kad dođe do promjene vlasti, se mora napraviti izvješće. I svak piše točno šta je napravio, koje obaveze eventualno ostaju. To što gospodin Božinović nije sposoban to pogledati, nije sposoban to pročitati, a tamo bi mogao vidjeti sljedeće. A to je da su svi otoci na plavoj granici opremljeni radarskim i sustavima za nadzor Jadrana. Mogao bi vidjeti da je Nacionalni pomorski centar koji zna posjetiti čak i vodi premijera tamo napravljen upravo u vrijeme Milanovićeve vlade. Mobilna zapovjedna vozila su promovirana 1.7.2013. godine. Evo sad kad govorimo i o osobnoj karti, mobilni šalterski kombi koji su dolazili u mjesta da ljudi ne bi morali dolaziti u općinska središta su napravljeni u vrijeme vlade Zorana Milanovića. E-policija sustav koji omogućava da možete dojaviti, snimiti, poslati podatke o eventualnom počinjenju kaznenog djela napravljen je u to doba. 5 operativno-komunikacijskih centara je potpuno opremljeno. Kompletno novi. AVL sustav, sustav po kojemu se može znati točno gdje se koji policajac nalazi, je napravljeno u to doba. Iz AMIF-a, znači kad imate različite europske fondove, onda znate da postoji višegodišnji financijski okvir od 2014. do 2012. Suludo je 2020. pitat nekoga ko je bio do 2015. zašto niste iskoristili sredstva koja su vam bila na raspolaganju za vrijeme u kojemu niste ministar. Ali i to znamo čuti. E, samo iz tog fonda je 17 milijuna eura upravo utrošeno za naše poslove vezano za viznu politiku. Što se tiče policije i MUP-a, napokon imati prave informacije. Mislim da je problem kod ministra ili je loše brifiran, ili je loše informiran, ili laže. To su tri mogućnosti koje zapravo u ovom trenutku ja moram primijetiti u cijeloj ovoj priči. Što se tiče kamere za policijsko postupanje, prije 6 godina Ministarstvo unutarnjih poslova nije samo nabavilo, i to temeljem javne nabave, kamere za policijsko postupanje za 200 policijskih službenika kroz pilot projekt, već je pripremilo i svoju drugu infrastrukturu koja ide uz to. To je pitanje e-policije. Ne možete imati samo hardware, samo kameru ili samo snima. Trebate imati sve ono što će obraditi takve podatke. Ja sam pripremio za svih vas, naravno, i sve one argumente koje uz to idu. A kad kažem argumente, onda ono što ne možete više naći u arhivi Ministarstva unutarnjih poslova. Govorim o stranicama, web stranici mup.hr. Tamo više nema podataka ni o migrantskoj krizi, ni o projektima koji su rađeni u razdoblju, naravno, Milanovićeve vlade od 2011. do 2016. godine. Ovo sve govorim iz razloga što pitanje odnosa, upravo i zadnji put sam govorio, to nisu novci ni ministra unutarnjih poslova, niti MUP-a, to su novci poreznih obveznika koji se usmjeravaju u određene projekte.